Mi ćemo vidjeti kako je to bilo na izložbi koja je postavljena u Zagrebu prije nego što je otišla u Rijeku. Galerija Fotokluba Zagreb prepuna je fotografija 34 autora od ukupno 42 nagrađivana. Od ukupno 140 fotografija, ovdje ih je 60. Svaka od njih nagrađena je jednim od prva tri mjesta na klubskim, nacionalnim ili međunarodnim natjecanjima. Članovi su prošle godine, znači 2016. godine, osvojili ukupno 141 nagradu. Od toga bi izdvojio autoricu Nedu Rački, koja je bila naš najnagrađivaniji autor 2016. koja je osvojila čak 27 nagrada. A na drugom mjestu je Zvonko Radičanin sa 14 nagrada. Tako da ja mislim da to stvarno jako dobar uspjeh i njih članova, a općenito i cijelog kluba koji je osvojio stvarno veliki broj priznanja. Svaka fotografija posebna je na svoj način. No dijela Nede Rački prednjače u broju osvojenih nagrada. Njen izričaj je baš dosta specifičan i izdvaja se među ostalim članima Fotokluba Zagreb zato što izdvaja nekakve detalje i zapravo nekim običnim stvarima koje mi možda ovako prostim okom ne bi ni vidjeli. Ona kad to uhvati s fotoaparatom, onda to dobije sasvim nekakav drugačiji značaj i vidi se nekakva zanimljivost na nečemu što se ovako možda na prvi pogled ne bi primijetila. Iako većinom nastaju iz hobija, ljubavi, za dobru je fotografiju osim osnovnog znanja potreban i dar. A uvijek dobrodošla je i financijska potpora. Najčešće su nagrade u obliku nekakve ili plakete ili nekakve diplome, s obzirom da nemamo nekakve dovoljna financijska sredstva da bi se davale baš nagrade u obliku novaca. Tako da s obzirom da sponzori dosta slabo promoviraju i daju potporu na nekakvim fotografskim natječajima općenito u svijetu, pa tako i u Hrvatskoj. Digitalna fotografija ima prednosti, dostupnija je većem broju ljudi, no ima i mana. S obzirom da je puno više i fotografskih natječaja i puno više fotografija se predaje, pa onda i odabir samih fotografija za izložbu, odnosno kad žiri radi nekakav odabir, bude puno teži i puno je rigoroznije. Dakle, nekakav natječaj dođe, ne znam, 3 ili 4000 fotografija, a žiri primi 100 ili 200 fotografija, onda je jako veliki uspjeh da uopće fotografija uđe u selekciju žirija, a kamoli onda da osvoji nagrade kao što su ove tu na ovoj našoj izložbi. Zato ocjenjivanje ovisi o X faktoru. U jednom slučaju će žiri odbaciti jednu fotografiju, u drugom slučaju će neki drugi žiri možda dodijeliti prvu nagradu. Tako da nema nekakvih kriterija, nego je to kako se članu žirija fotografija svidi, kako je osjetio na tih par sekundi koliko on gleda tu fotografiju tijekom žirijanja. Da li je ostavila na njega nekakav dojam ili je već vidio nekakvu sličnu fotografiju u istom natječaju. Tako da nije bitna samo ta fotografija, nego i sve fotografije koje pristignu na nekakav fotografski natječaj. Analogno ili digitalno, crno-bijelo ili u boji, važan je uhvaćeni trenutak i dojam koji ostavlja na promatrača. Nama se izložba svidjela. Pozivamo i vas.